da regulativa definira postupak zaštite naziva, a sama proizvodnja, vidjet ćete, je u ovom dijelu koji se zove skupina, odnosno specifikacija. Dakle, regulativa je ta koja definira postupak koji, a ne definira zašto se neki proizvod proizvodi ovako, a neki onako, jer regulativa to ne može obuhvatiti. Dakle, mi u Europi u ovom trenutku imamo preko tisuću proizvoda. Dakle, ko bi to sve obuhvatio u jednoj regulativi? Dakle, pojasnit ću vam kako postupak ide. Skupina, udruga, udruženje, zadruga, klaster, bilo kakva forma je ta koja podnosi zahtjev za registraciju oznake. U postupak ne moraju ući svi članovi udruženja. Dakle, imamo neke stare udruge gdje nisu zainteresirani svi, nego samo oni koji to žele imaju potrebne uvjete za postupak. I zahtjev za registraciju se podnosi nadležnom tijelu. Kako je kolegica malo prije rekla, nadležno tijelo za ovu vrstu zaštite je Ministarstvo poljoprivrede. Dakle, to su odmah postojeća udruženja. Nova regulativa je čak donijela malo još detaljnije zapravo o važnosti skupine i na neki način obavezama koje te skupine moraju zadovoljiti da bi bile reprezentativne u ovom postupku. I onda se te članovi tih udruženja se onda sjednu zajedno i dogovore, vrlo često s pomoć nekog konzultanta, kako se taj proizvod proizvodi. Recimo, kod ličkog škripanca smo imali situaciju da ovaj soli prije, ovaj soli poslije, da li je to dobro, da li nije dobro, kako će se to uključiti u specifikaciju, je li onaj koji soli prije proizvodi lički škripavac, jer tako nije moja baba proizvodila, ili onaj koji soli poslije, je li on u krivu i tako dalje. Dakle, proizvođači sami između sebe, vrlo često s pomoć nekog konzultanta koji ih vodi i moderira takav postupak, zapravo izrađuju dokument čija je svrha dokumentiranje proizvodnje autohtonog proizvoda. Dakle, jedino oni, ti 10, 12, 15, 20 proizvođača, mogu relevantno i kompetentno reći što je paški sir, što je dalmatinski pršut, kako se to proizvodi. Dakle, bitno je, vidjet ćete za kasnije tijek postupka, da tu specifikaciju pišu sami proizvođači, a konzultanti mogu to zapravo vrlo često samo uobličiti to na način kako se u nadležnom tijelu očekuje da to dođe na koliko stranica, font i tako dalje. I te konzultante vrlo često služe zapravo da im pomognu u onom drugom dijelu, a to je evo, tumačenje povijesne i zemljopisne povezanosti proizvoda s područjem. Dakle, da bi se proizvod zaštitio, on mora imati poveznicu povijesti i zemljopisa. Dakle, imena s nečim kako se to tradicionalno proizvodilo i sa prirodnim datostima tog područja da bi stekao zaštitu. I specifikacija uključuje sve parametre, kad kažem proizvodnje i sljedivosti, to znači da točno mora biti u čitavom slijedu, se mora znati koliko to proizvoda može biti. Ne može neko imati 14 stabla masline i proizvoditi 60 litara maslinovog ulja. Jer jednostavno tu se gubi takozvana sljedivost, koja u proizvodnji hrane zna da je sljedivost od 2003. po zakonu o hrani koji je tad stupio na snagu zapravo obavezna za sve proizvođače, a osobito za ovakve postupke koji još prolaze postupak certifikacije. Nakon toga kad se dakle napiše specifikacija i onda se iz nje izdvoji ono što je najvažnije i što se zove jedinstveni dokument, to se udruženje podnosi zahtjev za zaštitu naziva. Ministarstvo to pregledava, uoči neke potrebne promjene ili ne, traži dodatno pojašnjenje i onda objavljuje zahtjev za registraciju. I tu jedna jako važna stvar se događa, a to je postupak prigovora. Ukoliko bilo tko je ugrožen tom zaštitom, može doći i podnijeti prigovor. Dakle, zašto je to bitno? Radi toga što je, ovo smo rekli, ovo se radi o određenoj geografiji. Neko će ostati van te geografije. Dokud ćemo produžiti granice Slavonije za proizvodnju slavonskog meda? Dokud ćemo produžiti granice Istre? Ili dokud ćemo ih smanjiti, pa onda oni što su u povijesti bili Istra, dakle 5% Italije i 10% Slovenije, će se naljutiti. S pravom će se naljutiti ako proizvode proizvod
koji ima mogućnost da ide u zaštitu i gdje se takav proizvod zapravo štiti, a da on ostaje bez prava na korištenje. I tu se događa vrlo interesantno, zapravo ministarstvo ne donosi odluku, nego ministarstvo služi kao arbitar između jednih i drugih. Dakle, pokušava ih pomiriti, pokušava vidjeti gdje su njihove različitosti i kako bi zapravo moglo doći do jednog dobronamjernog, odnosno rješenja koje je prikladno za svih. Niko ne voli sudove i sporenje, prema tome niko ne želi da dođe do toga i nakon toga ide rješenje o zaštiti naziva. U toj fazi se uključuje ono gdje sad stupa na snagu ja, odnosno stupa na scenu ja, dakle kod izrade plana kontrole. I plan kontrole izrađuju certifikacijska tijela. Certifikacijska tijela su delegirana tijela od strane Ministarstva poljoprivrede koja obavljaju dio službenih kontrola. Dakle, na jedan način ono što rade inspekcije, ali u smislu utvrđivanja sukladnosti tog proizvoda. Dakle, mi kao delegirana certifikacijska tijela nemamo niti mogućnost da iskazujemo novčane kazne, dakle nemamo te mogućnosti progona. Jedini progon koji mi možemo napraviti je ne izdati certifikat za nesukladni proizvod, odnosno povući certifikat ukoliko se utvrdi da je proizvod nesukladan za vrijeme važenja certifikata. I taj plan kontrole se najčešće ugovara s udrugom. Mi ga kao kontrolno tijelo, certifikacijsko tijelo izrađujemo i podnosimo Ministarstvu poljoprivrede da utvrdi da li smo ga dobro izradili, da li su u njemu uistinu sve kritične točke za kvalitetu zaštićenog proizvoda dobro obuhvaćene u smislu kontrole. I on predstavlja takozvanu certifikacijsku shemu, odnosno popis zahtjeva specifikacije.